svaki put kad organiziramo kampanje za Moje mjesto pod suncem, da uključimo zajednicu da financijski pomogne ovom programu koji mijenja živote ove djece, svi nam govore, od medija, od PR agencija, od ljudi koji su skloni Moje mjesto pod suncem, da pred kamere, u novine, u medije, pred fotoaparat stavljamo djecu. Da se čuje njihova priča, da se vidi njihovo lice. Međutim, to bi bilo duboko nepravedno. Umjesto toga, pred kamere stojimo mi, ljudi koji smo vezani za Moje mjesto pod suncem, ljudi koji volontiraju u Moje mjesto pod suncem, ljudi koji rade u Moje mjesto pod suncem, kao njihov kišobran. Ovo je moj prvi put pred kamerama i imam veliku tremu, ali mislim da ovo vrijedi tog stresa. Programom Moje mjesto pod suncem želimo pokušati prekinuti začarani krug siromaštva i pružiti djeci jednakije šanse. U malo ljepšem svijetu ovako mjesto nam ne bi trebalo. Meni nije trebalo dugo vremena uopće da odlučim da se pridružim programu Moje mjesto pod suncem. Jer ja sam znala o čemu oni pričaju, ja sam znala u čemu je problem. Ja sam bila jedan od tih roditelja. Iskreno vjerujem da svako dijete zaslužuje osjećati se viđeno, osjećati podršku od strane drugih i osjećati da netko vjeruje. Tu sam zato što stvarno vjerujem da je promjena moguća. Ako si tu za klince, ako vjeruješ u njih, ako ulažeš, da jednostavno, nakon nekog vremena, rezultati postanu vidljivi. Nekako Nona me naučila moli za blagoslov, onda shvatiš da ti možeš biti i sam taj blagoslov koji ljudi traže. Mislim, zapravo mi je fascinantno kako upoznaje njihove svijetove i nije samo stvar u tome da ja dajem, nego ja puno i dobivam za sebe i mene to iskustvo obogaćuje. I tu stvarno se događa promjena, ne onom trenutku dok ti misliš da radiš neke stvari, nego tim sitnim malim momentima koji ti onda postanu baš onako neka lijepa sjećanja za tebe i zalog za njihovu budućnost. Podržite našu kampanju jer njima je Moje mjesto pod suncem. Igra. Obitelj. Najbolje stvar na svijetu.